Nezavisna lista Ante Đapića održala je u Osijeku izvanrednu konferenciju za novinare na kojoj je javnost upoznata s hakerskim napadom na internetske stranice liste. Naime, utorak navečer oko 19 sati za sada nepoznati počinitelj srušio je stranicu i obrisao sav sadržaj, a namjera je bila otežati utakmicu za mjesta u Europskom parlamentu, uvjeren je nositelj liste Anto Đapić. Sudeći prema posljednjim događajima, kampanja za Europski parlament u svojim prvim danima već je poprimila prljav karakter, a borba se vodi na različitim frontama, pa se tako prva na udaru naša nezavisna lista Ante Đapića. Ta naša stranica je već polučila izvanredne rezultate u ovih svojih nepunih mjesec dana od kada egzistira i zbog toga se očito dogodilo to što nam se sinoć u 19 sati dogodilo, da nam je srušena naša web stranica. Prema tome, sinoć nam je u potpunosti obrisana baza podataka. Srećom po nezavisnu listu Igor Duvnjak, jedan od kandidata za Europski parlament i voditelj informatičke kampanje, samo dan prije napravio backup, pa stranica već danas radi normalno. Kako je hakiranje teško dokazati, ući mu u trag, a mi ne želimo da to provlačimo kroz kampanju, u kojoj želimo baviti našim programom, mi ćemo ipak prijaviti Ministarstvu unutarnjih poslova, policiji, podnijeti kaznenu prijavu protiv nepoznatog počinitelja. Iako Đapić već sada ima sumnje u počinitelja, u javnost nije htio izlaziti s imenima jer dokaza još uvijek nema. Ipak tvrdi kako je potpuno jasno da se radi o političkom obračunu. Naš je program upravo i definiran na način da se u skladu sa europskim standardima na poziciji konzervativne nacionalne politike uklapa u ono što i predstavlja klub konzervativaca u Europskom parlamentu i kao takvi smo ozbiljna politička protuteža onim političkim snagama koje se u Hrvatskoj nazivaju strankama desnice. A zapravo se radi o kriptodesnici bez plana i programa, tvrdi Đapić i dodaje kako nezavisna lista, koja je spoj mladosti i iskustva, neće voditi prljavu kampanju, te vjeruju kako će ozbiljnim radom i programom ostvariti izborni uspjeh koji će mnogima pomrsiti račune.